Zdravi i veseli bili. Igor Štimac, moj omiljeni gost, to mora odmah kazati, veliki nogometaš Hajduka i reprezentacije Hrvatske, legenda Derby Countya, trener izborni Hrvatske reprezentacije i sad Indije, sportski direktor, klubski funkcioner, biznismen. Ja, to ćete se složiti, sigurno jedinstvena faca, ne samo u nogometu i sportu, nego i u društvenom životu Hrvatske. Istina, o Štimcu, o njegovom liku i djelu, ima i nekih različitih ocjena. Moje, na primjer, da je privilegij imati Štimca za prijatelja. Ostaje činjenica da je on neosporavani lider. Čovjek je rođeni lider, vođa. Ne govori uvijeno, već razgovara i odgovara otvoreno i što je najvažnije, ima argumente. Dakle, Štimac, zaljubljenik u nogomet, uspješan trag je ostavio on već sada, znači po onome kao igrač s Hajdukom, sa osvojenim trofejima, sa reprezentacijom Hrvatske. Ali pogotovo sa posljednjim prvenstvom Hajduka osvojenim 2005. godine, o tome ćemo pričati. Štimac, jesi li gledala sinoć? Čekaj, zašto tvoj omiljeni gost? A zato jer si čovjek, s tobom je gušt razgovarati. Je. Ne treba puno prvo, pitanja postaviti. Pa ne, mi se razgovaramo, je li? Ti nemaš nešto što bi rekao, a je, o tome nećemo razgovarati. Ne kalkuliram, je li? Nema. To je blagodat za Razumijem da sam tvoj omljeni gost, ali brat, previše puta si me zvao već. Pa šta ti ja mogu? Meni je to... Ima još legendi Hajduka, ima i još, zovite ih. Svi vole biti u Hajduku, radi u Hajduku, pa nek dođu, nek pričaju o Hajduku, šta je stavaj? Nema, Hajduk je zavea Diktaturu? Diktaturu, ja sam reći ružniju riječ, sam ti ja kazat. Nemoj ružno. Šutnja, imaju PR koji je vrlo zanimljiv i jak, još da imaju rezultate, onda bi to bilo bi fantastično. Šta ću sad govoriti ja o tome? Ovo je fantastično, recimo, s ovim gledateljima, šta oni rade sa članovima i tako dalje. 42.000 članova je od početka godine. To je stvarno, moramo priznati čudo i moramo se nakloniti tome, je li tako? Apsolutno, tu ide svakako priznanje onima koji se bave s tim, ali ima tu stvari koje im ne idu na čast. Određeni postupci usmjeravanja ljudi, jer opće je poznato da ti ne možeš biti direktno član nogometnog kluba Hajduk, nego se moraš učlaniti radi instrumenata koje su one uveli. Tako da, svakako, svi smo mi ponosni na brojno članstvo, ali nažalost, prihod od članarina HNK Hajduk je 0 kuna. Ma dobro, ali oni to uzimaju pa prebacuju, oni to vraćaju. Vraćaju, kupuju dionice i tako dalje, jeli, nadam se da će napokon biti, u Hajduka je provedena preoblikovanje. Država je omogućila preoblikovanje, ali nije napravljena privatizacija. Jer privatizacija nije zato što grad kao odgovorni većinski vlasnik nije imao nijedan političar, ni gradonačelnik, gradsko vijeće koji su bili od preoblikovanja Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, nisu imali dovoljno hrabrosti, kao što nisu imali ni političke mudrosti, ni moći, ni znanja i svega ostalog, jer su svi bili da oprostiš za k***. Nisu imali znanja ni da provedu ono što je Hajduku tada bilo potrebno. Javni natječaj, poziv zainteresiranim strankama da se jave za prodaju većinskog paketa dionica HNK Hajduk i da se odabere ako postoji među inima koji bi se javili neko ko je prihvatljiv, ko je adekvatan. Tu se digla Torcida, tu se digla, osnovali su udrugu Naš Hajduk, ne trebamo sad u to ulaziti. Mislim, zašto... Ne treba u to ulaziti, ali ja ću ti napomenuti jednu stvar. Udruga Naš Hajduk i sama inicijalna ideja, to smo bezbroj puta ponovili, je bila kvalitetna. Ušlo se u to sa srcem i sa dobrim idejama, to je otišlo jednim drugim putem nakon nekog vremena i pogotovo nakon smrti Žana Ojdanića. A osnovna ideja je bila da se kroz taj model udruge Naš Hajduk
dođe do 25% dionica koje će osigurati da ni jedan budući vlasnik ili većinski vlasnik ne može u budućnosti promijeniti ime klubu koji se zove Hajduk i da ga ne može prelocirati iz grada Splita. Što je moguće kad si većinski vlasnik. Kontrolni paket. E sad postavljamo pitanje, čekaj, sad imate 30% dionica. Pa zašto i dalje nastavljate sa istim kriminalnim modelom otimanja Hajduku Hajdukovog i upisa daljnjeg dionica na nezakonit način na vašu udrugu i sada diktatorskih odluka poput ove da određeni navijači ne mogu kupiti ulaznice ukoliko nisu članovi udruge. Evo, ma to sam znači tijel. ima niz tu stvari koje su gadljive. Ako su to poštene namjere, ako su to pošteni momci koji to sve vode. Pa imate 30% dionica koje ste stekli sa Hajdukovom lovom, ne sa svojom. Prekinite sad s tim. Došli ste više od onog što ste tražili od početka. Pustite taj klub sad da diše. Sad mu pomozite na način da volontirate učlanjivanjem članova direktno u nogometni klub Hajduk. Neka se to knjiži kao prihod, pa će Hajduk imat prihod od članarina, a neće uzimat pozajmice od udruge Naš Hajduk koji će se knjižiti u dionice kasnije. Ma ovo recimo je fascinantno da zove me jedan čovjek, neću mu spominjati ime jer bi mogao imati neugodnosti, pa mi kaže, čuj, ja bi htio ići na utakmicu, nisam član Hajduka, je li to zakonski da ja ne mogu kupiti ulaznicu? Ja mi za to sramotno. Ja ne znam, ali onda on kaže dalje, kaže ovo, kaže moj sin je član Hajduka. Ali nije siguran da će moći kupiti ulaznicu. Zato što ima više članova nego mjesta na ulaznici. Ali mislim da nije to ništa novo, jer i prošle godine je u pojedinim utakmicama bilo da prioritet kupnje ulaznica imaju članovi Hajduka. I ne znam koliko je bilo članova, članovi udruge Naš Hajduk. Koliko ih je bilo? 80.000 ili nešto tako? 98. A koliki je kapacitet? 100.000 je bilo. Koliki je kapacitet stadiona? A 32, 20. E sad pazi, ali odluka kao takva da se javno obznani, ona je diskriminatorna, jer Hajduk ima minimalno 1 milijun navijača u Hrvatskoj. I zašto ti onemogućavaš onima koji ne žele biti članovi udruge Naš Hajduk da si kupe ulaznicu ako žele doći gledat klub za koji navijaju? Prema tome, ima tu puno stvari. Ako si član, ajde ti budi pretplatnik. Na ti način ćeš imati sigurno mjesto. Dobro, ajde. Vozi dalje. To je sad već ovi pitanje da je to ovaj... Ma, ja bi te tija pitao kao prvo. Ti si ima razne te uloge. U kojoj si se ulozi najbolje osjeća? Ili najbolje osjeća? Trenerskoj, definitivno. Trenerskoj, jel? A je li tvoja trenerska karijera uspješna? Ne u onom obimu u kojem sam ja želio da bude, u kojem u kontekstu kapaciteta koji imam ili znanja koji imam. Iz vrlo, vrlo jednostavnih razloga. Jer dok sam bio i igrač, ja sam isključivo razmišljao o trenerskoj karijeri. Nisam vidio sebe na nekim drugim pozicijama. Tako je. I pripremao se i upio trenera. A i kad si kapetan, tijekom većeg dijela karijere ti jesi u jednom svojstvu i trener. Jer ti kao kapetan ne možeš biti ako nisi u stanju biti toliko karakteran, imati liderske sposobnosti, procijeniti psihologiju svojih suigrača, suflirati treneru što bi trebalo u datom trenutku napraviti, kako se postaviti u određenim trenucima kad treba teške odluke donijeti, sve to skupa. Prema tome, taj trenerski posao kapetanu počinje za vrijeme igranja. Dok traje ta igračka karijera. Dobro, međutim, kad se dogodio taj dolazak, odnosno povratak u Hajduk, Rejo, ti znaš da sam ja bio onaj koji je radio samo ono što drugi nisu htjeli. Ja nisam imao priliku baviti se onim što sam želio. Nisam imao priliku, nažalost, jer sam morao raditi u klubu od ujutro do naveče, čepiti trupe, krpati sve što je trebalo zakrpati i izložiti sebe maksimalno i, nažalost, tu je prošlo 4-5 dobrih kvalitetnih godina u kojima sam mogao drugačije pozicije imati. Samo čas da se vrati na pitanje kapetana.
često se ne biraju kapetani po značaju, nego se biraju po nekim kriterijima, najstariji igrač, veterani, šta ja znam, recimo. Ne, mislim da je osnovna značaj kako želiš kvalitetno izabrati, da se tako kapetan je bira po karakteru, po onom kako tako ga drugi je slijede, po tom kako se nametnu slačionici. Tako je, tako je. To je jedina logika. To je autoritet jedini koji treba pratiti. A naravno, usto treba biti kvalitetan igrač, standardan igrač bez kojeg momčad ne može. A dobro, ipak kako god okrenuli, ostaje notirano da si ti kao trener Hajduka osvojio s Hajdukom posljednje prvenstvo. Je. 2005. Je, to ne može niko poreći ni pobit, bez obzira što je bilo primjedbi onda na određene događaje, na odlazak Blaža Sliškovića i ono što se događalo tijekom te sezone, ali sezona je bila takva kakva je bila i odluke su donesene, pokazalo se da su one sve bile ispravno donešene s obzirom da smo na kraju sačuvali tu prvu poziciju i došli do konačnog cilja koji nam je bio na početku sezone dat. Slušaj, senzacionalna je bio transfer Krančara. Je. Evo sada 22. je bio 22. siječnja i 18 godina od je toga To je povijesni transfer u hrvatskom nogometu, ja bih rekao. Transfer koji nismo radili da bi ponizili nekog, nego smo ga radili u korist hrvatskog nogometa i u korist nogometnog kluba Hajduk. I iziskivalo je puno napora, bilo je malo vremena. Bili su zadnji dani prelaznog roka i sve je obavljeno na senzacionalan način, pogotovo u korist Hajduka, koji je vrlo malo sudjelovao financijski u tom angažmanu, a daleko najviše profitirao u tome. Da. To su uložili privatni novci, jel? Isključivo ja i Franjo Pašalić. Franjo Pašalić, je. Pa kako si izašli iz toga? U nekakvom omjeru. Kako si izašli iz toga posla? Ste zaradili i vi? Jesmo, naravno da jesmo. Da. Naravno da jesmo. Vratili smo uleženo i nešto zaradili, ali ni blizu onog što je zaradio Hajdu, koji je samo u tom transferu platio 330.000 PDV-a, koji se naravno prebija sa državom, a mi smo isfinancirali 1,5 milijuna eura u kontekstu u kojem sam ja oko 1 milijun eura dao za taj transfer, a Franjo Pršalić 500.000. On je, onaj doček, to je bilo nešto, ne, bilo je dočeka i ranije, znaš, kad ja se sjećam kao novinar, kad je ovdje dolazio Džemaludin Mušović, daleke 1966. pa je došao, pa je bilo 1000 ljudi i nisu vjerovali da će Mušović doći, jer je već bilo gotovo da ide u Crvenu zvezdu, ali ovaj doček Nike Krančara u Splitu, to je bilo zaista fantastično kako ga je narod dočekao od aerodroma pa do stadiona, jel? I stihijski se dogodio, on nije bio, da, nije on bio planiran, nije bio napumpan, nešto organiziran, da, napumpan, nije bilo nikakvog PR-a po tom pitanju. Da je toga bilo, onda bi to bilo na entu potenciju, ja mislim. Ovo se dogodilo spontano, jer je Niko jedna omiljena figura u hrvatskom nogometu, ne samo on, cijela njegova obitelj Krančar i pokojni otac, jel tako? Da. Poznato je da su to ljudi koji nikad nisu jednu krivu ili lošu riječ izgovorili dok su nosili časno Dinamov dres, nikad nikakve strelice otrovne nisu uputili prema Hajduku ili pravi sportaši, ja bih rekao pravi rivali, dok su nosili Dinamov dres sa stavom koji je pokojni Cico pokazao u trenutku kad smo mi željeli Niku dovesti, i sa Nikinim stavom isto tako, mislim da se radi o iznimno kvalitetnim osobama, jednoj fenomenalnoj obitelji, i da smo svi zajedno napravili jednu fenomenalnu stvar u tom trenutku koji nije bio lagan ni za Niku, ni za oca mu koji je bio izbornik tad, a ni za nas koji smo ušli u financijski rizik. Ali recimo, Cico Krančar je želio doći u Hajduka i bio u nekim kombinacijama da dođe u Hajduka. Žao mi je to što se nije realiziralo. Jest. Cico je jedan veliki Hrvat, znaš, jedan domoljub veliki. I ja pamtim puno razgovora s njim i tih tema upravo i tih odnosa sjever i jug i sporova među navijačkim skupinama i nekakvih situacija koje ne idu nikome na čast, ali njegov je stav uvijek bio, to su dva jednako vrijedna i velika hrvatska kluba i ne treba ničiju vrijednost tu umanjivati niti bilo koga dezavuirati. Prema tome, ako pričamo o tome, da, navijač sam Dinama, ali jednako velik je za mene Hajduk i sav respekt prema Hajduku. Jel imaš ti respekt prema Dinamu? Apsolutno. Jel?
A moj Reo, pa protivnika ne možeš pobijediti ako ga nećeš respektirati. To je prva i osnovna stvar u svakom sportskom dvoboju. Dobro, taj odnos Dinama i Hajduka. Kako ti to gledaš? Nije baš tako. Evo, ja sam slušao i Zdravka Mamića, ne bi ti ja ulaziti u te njegove stvari. To je mučno slušati sve zajedno. Slobodna Dalmacija je krasno objavila. Kaže, Slobodna Dalmacija javija se javija se bjegunac, a kaže, mi ne želimo o tome ništa napisati, čitajte u drugim novinama. Razumiješ, to je vrlo ovaj. Tako da ja ne želim u to ulaziti, međutim, činjenica je da je taj odnos između Hajduka i Dinama poslije 2005. godine doživio jedan rascjep, raskol, radi toga što je Dinamo bio, po mojoj procjeni, ali po objektivnim okolnostima, bio privilegirani klub u Hrvatskoj. Iako su bili oni najjači, najbolji, on je dosta poslova tih dobro uradio, daleko od toga tu uopće nema dileme, ali je ipak tu bilo jedna moć što se tiče Hrvatskog nogometnog saveza. Pa je, gledaj, mislim da je Dinamova moć krenula od samog onog javnog djelovanja pokojnog predsjednika u hrvatski nogomet. Dakle, kad je Dinamo blisto u Ligi prvaka 97-98. Pred svjetsko prvenstvo, jasno je bilo, ali ne treba zaboraviti da je pokojni predsjednik jednako pomagao i Hajduk i NK Zagreb u to vrijeme sa određenim resursima i da nije zapostavljao druge hrvatske klubove, ali javno pokazivao ljubav i privrženost Dinamo. Prema tome, to je bilo evidentno da i ta moć polazi odatle. Kasnije je to rezultiralo sa Zdravkom i njegovim utjecajem u Dinamo, odnosno svim strukturama koje je kroz godine infiltrirao u HNS i koje su očito djelovale u svrhu i u korist NK Dinama. Međutim, ma i grad Zagreb je... Grad Zagreb kao financijska metropola je silno pomogla i sam pokojni gradonačelnik Milan Bandić, koji je vrlo čvrsto davao suport klubu kao takvom, koji nije zanemariv u svim akcijama i djelovanjama koje su se tada odvijale u Dinamu, je bio jasan znak moći Zagrebačkog nogometnog kluba. Međutim, mi smo tu dominaciju prekinuli od 2000. do 2005. sa vrlo jasnim rezultatima, 3 prvenstva u 5 godina, od kojih je Dinamo osvojio samo jedno, a jedno nogometni klub Zagreb. Prema tome, to je bila jasna poruka, ali trebalo je puno energije, trebalo je puno žrtve, puno izlaganja, puno ludih stvari napraviti da se tako nešto dogodi, da ti budem iskreni. Ne znam je li vrijedilo to sve. Te godine, ma je, vrijedilo je, kako nije vrijedilo? Pa vrijedilo je u kontekstu toga da će ostati trofeji u vitrinama kluba, da će ostati, da su mene koja su bila naokolo svih koji su uključeni u nogometu, u hrvatski nogomet, bez obzira što sam imao drugačije vizije, drugačije namjere i što sam radio u kontekstu svega toga što je trebalo donijeti boljitak neki. A je li žališ što nisi izabran za predsjednika u onoj burnoj... Sad ćeš vidjeti, nisam. Ne žalim. Ne žališ. Krivo mi je radi... Dobro, to je bilo ono na glasama. Pa ne žalim zato što nisam nikad imao ambiciju u kontekstu onog da sam ja u svojoj nekoj ranoj dobi vidio sebe na čelu HNS-a. Dobro, pa sam kažeš da sam se vidio kao trener, jeli? Tako je. Ja sam prihvaćao, bez obzira koliko su nakaradno djelovale izjave Vlatka Markovića, da ga mogu naslijediti jedino Boban ili Šuker, ja sam volio to čut, jer su to kolege iz moje generacije sa kojima ću jednostavno komunicirati, koji na nogomet i sport gledaju jednako kao ja i koji će konačno... Ali oni u to vrijeme nisu imali tu ambiciju. Međutim, oni nisu imali tu ambiciju, a ja sam već 5 godina potrošio unutar HNK Hajduk, rada, izlaganja, volontiranja, financijskog izlaganja. Bija ti predsjednik udruge prvoligaša? To je bilo kasnije i jednostavno do ovdje mi je došlo sve to skupa što niko od mojih kolega se ne želi angažirati u tom pogledu. Situacija je bila zrela da se Vlatka ne sruši i nikad nisam bio pristalica takvog izraza srušiti, jer Vlatko je jedna zaslužna persona hrvatskog nogometa i takve ne treba rušiti. Njega je trebalo umiroviti na častan način. Ali on je već tada bio u jednoj fazi
ozbiljne bolesti. Da bi je postao dementan. Koja je prikrivana od strane onih koji su ga trebali da bi ga iskorištavali na poziciji na kojoj je bio u korist svojih interesa. I dogodilo se što se dogodilo. Ja sam krenuo u jednu sportsku borbu. Ja ću je tako nazvati. I mislim da sam kao kandidat velike većine onih koji su željeli promjene u hrvatskom nogometu, vrlo časno obavio sve što je trebalo uz taj proces predizbora, objave programa koji bi trebao hrvatskom nogometu, njegovog razvoja, njegove stabilizacije, i da su to ljudi prepoznali. Međutim, kad je bilo vidljivo da ćemo mi uvjerljivo pobijediti, onda su krenuli napadi, nasrtaji i igre, onda je duboka država dala sebi za pravo da se uključi u sve ono što je bilo u tom trenutku prepoznatljivo za Hrvatsku, a to je itekakva korupcija koja je vladala u društvu i sve ostalo što je popratilo i tu skupštinu. Ali ja mogu reći da sam u konačnici, bez obzira što smo prevareni i pokradeni na samoj skupštini za taj jedan glas i što su nam oduzeli mogućnost da vodimo HNS jednim drugim i normalnim putem, ja sam ponosan na ono kako smo sve to izdržali i na svoje ponašanje, kako sam to sve istrpio i sve ostalo. Ali je satisfakcija stigla ipak, koliko, 7-8 godina kasnije, ipak je na sudu si dobija. Da je to ne, bila... nisam dobija na sudu. Nemojte krive informacije koje je u jednom trenutku Indeks forsirao, ne iz razloga da bi dobro informirao javnost, nego da bi meni napakostio, isključivo iz razloga da me prikažu kao nekog koji je okrenuo leđa ljudima koji su ga pratili u kampanji. Nikad mi nismo dobili presudu na sudu. To da se razumijemo. Ali smo dobili signal sa jednom objavom koja se zove... Kako to nazvati, ne znam, nisam pravnik pa mi je teško to reći, ali uglavnom nama je uvaženo na naš zahtjev i priznato da je Tonko Jurjević, koji je u to vrijeme bio predsjednik Nogometnog saveza Dubrovačko-neretvanske županije, a kojem nisu na izbornoj skupštini dozvolili ulazak u salu i glasanje, nego su umjesto njega doveli bivšeg delegata koji će donijeti pobjedu Vlatku Markoviću, Ured državne uprave u Dubrovniku je uvažio i priznao da je Tonko Jurjević u tom trenutku bio legitimna osoba u Nogometnom savezu i da je kao takav trebao biti delegat na skupštini. Međutim, to je samo značilo da bi u tom trenutku, tih 6 ili 7 godina kasnije, nakon svega što se dogodilo, mi imali pravo na upravni postupak koji bi trajao dodatnih 7 ili 10 godina, nakon čega bi bilo dokazano i potvrđeno da smo mi trebali biti pobjednici u toj skupštini, što u konačnici ne bi promijenilo ništa. Zašto tako sporo to se odlučuje? Evo sad ova situacija s Dinamo, ne bi ti ja kažem da spadate u situaciju Dinamo, ali to je uzbuđuje sve, navijače Dinama naravno, ali zanima i druge poklonike baluna, pa uopće u društvu. Sad su tu dvije strane. I to sad se sporo odvija, je li ta skupština bila regularna, nije li, šta će se biti, kako će biti, ko će doći tamo i tako, da. To su vrlo mučna događanja. Je li može taj nered u Dinama utjecati na njihovu spremnost ekipe Dinama? No može, apsolutno. Jer ja sam nedavno izjavio kad su me pitali, igrački, organizacijski, sve ostalo, Dinamo je daleko ispred drugih u Hrvatskoj nogometnoj ligi. I kad su me pitali ko ih može zaustaviti, jedino oni sami sebe, i to se upravo događa. Da. To se upravo događa jer sigurno je da će se ova događanja i previranja oko moći unutar kluba i upravljanja klubom odraziti u jednom trenutku na slačionicu, iako je sve ono što radi i djeluje unutar slačionice jako dobro plaćeno na vrijeme, i to su osnovni preduvjeti da se događaju rezultati. Međutim, sigurno je da psihološki neće to biti lako, i mislim da su se već pojavili nekakvi stručni potezi koji jasno pokazuju da je vizija drugačija od onog što je bilo prije, što je donosilo rezultate Dinamo, i pitanje je kako će se to odraziti na rezultate u nastavku sezone. I sad kad gledam, prije par dana sam gostovao na podcast Inkubatoru i u međuvremenu do danas je izašlo nekoliko novih informacija, pa i ova Zdravkova presica u Međugorju, i sad imam više informacija. Sad mogu reći
da je ovo jedinstvena šansa Hajduku ovo proljeće. Iako je 5 bodova zaostatka, ogroman zaostatak, 6, još utakmica manje, ogroman zaostatak. Ali ako se kojim slučajem dogodi da Hajduk krene sa nizom pobjeda, pa krenit će. U samom nastavku prvenstva, trenera su doveli fenomenalnog, Ivan je izvrstan trener koji to može. Ako se Marko Livaja stavi u kontekst onog što Leko treba od njega na terenu i da maksimum sebe iznad onog što je bilo ogromno što je davao protekle 2 godine, a on može još, jer može još određeni dio, 10-20% dat više kroz žrtvovanje, ne znam, načina života, ovog onog što treba staviti sa strane, sad, ok, idemo sad probat, jer je ovo jedinstvena prilika, znaš. Otišao ti Jošić, Petković je povrijeđen, moguće da ode Livaković. Sve su to stvari koje ukazuju na to da bi, ukoliko Hajduk bude pravi i ne prospe bodove neočekivano na određenim utakmicama gdje objektivno treba uzeti bodove, onda bi moglo biti svega. Raspored je takav da imaju 5 utakmica u kojima bi trebali inkasirati 15 bodova. Nema sigurni, ali ipak su velike razlike između tih klubova kao što je Istra, Šibenik, Varaždin. Bila je i ovih 17 godina pa smo prosipali bodove na tim utakmicama. Prema tome, vidio si i prošle godine, kad ne daj Bože zaboli Livaju Mišić, mi drčemo svi. Razlika je u treneru. To nije ista momčad bez Marka. Razlika je u treneru. Jakubušić je napravio niz sjajnih poslova, zajedno sa Nikoličius je pa na ispitu što se tiče trenera do ovoga slučaja. On je smijenija, kad je Tudor otišao, smijenija je Stanića, Kepčiju, Vulića, ovoga Vukasa. Doveo je Boru Primorca koji se pokazao kao čovjek koji je izvan vremena i izvan svijesti. On tako nekako živi. Došao je Paolo Tramezzani, poslije Tramezzani je došao Gustavson, pa Dambrauskas i Karoglan. Sve su to bili treneri koji su treneri, priučeni treneri, treneri koji ne mogu voditi Hajduka. Ovo je trener koja vodi Hajduk. Ali vidi, Karoglan je mlad trener. Ima odlične rezultate. Čekaj, to te moram se protustaviti. Mlad trener, odlične rezultate. Gdje je sada? Šta je prihvatio? To utoplo mu je u Hajduka. Pomoćnik je sportskog direktora. Treba išao, dobro, daj mu vremena. Treba otići raditi, može ući u rudnik i napraviti. Pa ja uvijek kažem, ne da sad tebi ti si otišao u Cibaliju vodi trenera, ti si otišao u Zadar, gdje su bile krvave stvari, razumiješ? Mislim, prema tome on kao mlad trener... Slušaj, komfor je dole, znaš. Dole je komfora. Bez pravih izazova nema pravih uspjeha. Ali da ti kažem ovo, Leko je rekao jasno i glasno, nije ovo Hajduk kako ga bi željeli gledat. Sve ideje su dobre, 3 stopera, ofanziva i tako dalje, ali im kaže meni treba 5 igrača. Tako je. Pa vrlo jasno. Igrača, ne prolaznika. Ne prinova ni prolaznika, nego igrača. I to je ono što oni moraju sad biti svjesni, da moraju osigurat lek ako žele dobiti za uzvrat rezultat. Jer biti drugi, ovako. Igore, trebali su osigurati već? Slažem se i kod toga reću, ali da bi osigurao nešto trebaš imati novac. Novac nisu imali, imali su dugove. Kako nisu imali novac? Nemoj, imali su samo dugove i obaveze prema određenima. Sad imaju od prodaje. Dobro. I sad tu prodaju treba reću. Molim te, daj da završi, nemoj se svađa sa mnom oko ovog. Ti jesi bio direktor u klubu, ali malo sam duže ja bio u klubu. Slažem se, naklonjen. Ogromne su obaveze. Ima 120, ja mislim, zaposlenih. I raste broj. Ogromni su ugovori igrača. Dobro je da se rješavaju Edoka i ovih igrača koji su balast i teret na platnoj listi. Ma to su bile sramotni transferi. Dakle, prva je stvar koju moraju napraviti da budu sigurni da imaju dovoljno na računu za podmiriti obaveze prema igračkom kadru i radnoj zajednici do kraja sezone. Što je ogroman iznos. Odmah zaboravi kupovinu bilo kojeg igrača. Isti sekund. Jer to ti je minimalno 10 miliona polusezona. To je minimalno 10 miliona, jer ima Hajduk 10 miliona sad u ovom trenutku.
Da li sad opet ući u rizik? I koji su to igrači za koje možeš u ovom trenutku, već idemo u kraj prvog mjeseca, sa sigurnošću reći, dovešću te i ti ćeš mi odmah učiniti reakciju na momčad i donijeti. Ne postoji takav koji će u ovom trenutku biti prihvatljiv za Hajduk, doći ovdje i učiniti razliku. Treba 3 do 6 mjeseci igračima koje ćeš negdje uzeti, dovesti ih u novu sredinu da se aklimatiziraju u najvećem broju slučajeva. Malo je onih koji odmah imaju instant reakciju pozitivnu na momčadu. Ma, apsolutno se slažem. Ispazi, ali... zaleti se grlom u jagode, dovesti igrače samo rad toga da bi ih doveo. Ma. A bit bez efekta, to je preveliki rizik. Imamo puno tih primjera u inostranstvu, neko ima velike novce pa daje novce. A lako je kad imaš milijarde i kad znaš da ti one dolaze iduće godine. Ali ovdje to ne postoji. Ja gledam, ovaj Hajduk je igra dobro, solidno, puno bolje nego ranije. Igrači su došli novi. Ali kad se pogleda danas kadar koji je isti kao što je bio prošle sezone faktički, to ipak nije kadar koji ti garantira velike rezultate. Zašto? Zato što su tu došli neki igrači koji su već istrošeni. Neki igrači koji su došli po zadnje novce. Neki igrači koji... su trebali rehabilitirati svoju karijeru. Tako je. A onda došli su i neki igrači koji, za koje ja ne znam... ne pripadaju tu. A ja ne znam, majko moja, šta ja znam, sad da ja idem vriđat neke igrače, ne znam, Lovrenčić, Fosati, Grgić, Kalik, rezervni vratar Lučić, Mlakar, Kačaniklić. Pazi, imam dojam da je Nikoličius radio iste stvari kao što je radio za Goricu, da je dovodio iskusne igrače koji će poslužiti, koji su takozvani, a to je Biće Mladinić, ima fantastičan izraz, ansambl igrači. Znači, igrači koji ne daju vrijednost, nego koji služe ovima drugima. Hajduk nema te igrače koji... ima Livaju, ima vratara i ovoga maloga Sentića. Ovo će biti veliki problem sa Lovrom Kalinićem. Zašto bi bio problem? Zato što ako Sentić dobro brani, hoće li Lovre njega smijeniti? Pa to je stvar trenera. Koji je korisniji za momča, taj treba braniti. Da, dobro. Ali ima Krovinovića koji se još... Krovinović koji je... sve obećava, sve, ali veliki promet. Krovinović je kvalitetan igrač, to nema sumnje. Ali Krovinović da bi davao 100% onog što može davati, treba mu kvalitetan igrač ispred njega u vezi, mi to nemamo. Kako će se to, drugo, i još jedno pitanje, da ne skačem sa teme na temu. Kako će se mladi involvirati? Svi govore o tim mladima, da su talentirani i tako dalje. Ja tu temu. To je ono što Hajduk podhitno mora promijeniti. Meni je to važnije od onog, hoćemo li se boriti za prvenstvo do kraja ove sezone, hoćemo li ne znam šta, hoćemo li imati novaca ili nećemo imati novaca. Jedini ispravan Hajdukov put je širom otvori vrata mladima iz svog pogona, ali radi s njima dobro da ih stvoriš i onda im širom otvori vrata. To je, reću, razlika između Dinama i Hajduka. To je razlog zašto i roditelji koji su ogromni Hajdukovci sa svojom djecom koja su talentirana idu prema Zagrebu. To je razlog zašto roditelji ne vjeruju Hajduku i njihovim obećanjima iz nogometne škole, više i zašto bježe iz Hajduka oni koji su već bili tu. Zato što vide da su vrata prve momčadi širom, odnosno zatvorena, blindirana i da ti mladi samo pukim slučajem mogu dobiti šansu u prvoj momčadi. I sad, u isto to vrijeme klub je autobusna stanica za ansambl igrače, igrače koji ni po kojim kriterijima ne bi tu trebali biti. Možda kao gledatelji neke utakmice Hajduka važne da vide šta je navijanje, šta je atmosfera i ostalo, ali po nikojem drugom kriteriju. Prema tome, Hajduk se mora otvoriti, okrenuti onom izvornom, najbitnijem segmentu. Da škola nogometna mora funkcionirati, da rad mora biti prisutan, kvaliteta i količina rada u nogometnoj školi i da vrata prve momčadi moraju biti otvorene za vlastodijski. Ti pogledaj šta se sad dogodilo. 2005. si kazao da prvenstvo što je Hajduk osvojio nije toliko značajno kao što je značajno da su prvaci juniori i kadeti te godine bili. Tako. I 2004. i 2005. Kadeti, juniori, seniori. I onda ti možeš računati da će
ti igrači dolaze tu prvu moć. A jesu li ovi igrači mladi? A pazi, a to je napravljeno u trenucima kada cilj omladinske škole koji sam ja postavio nije bio osvajanje prvenstva, da, nego stvaranje igrača za prvu momčad. I sve se to pogubilo putem. A sad ne treba se vratiti na početne postavke. Juniore koji su prvaci, ali koji iz tih juniora... Ma gledaj, mene samo muči što smo opet ponovo prodali dvoje dice, riješili ih se ovako. Jedan je završio u Lasku, jedan je otišao u Ameriku, da bi oni koji su tu najvećim brojem ansambl igrači i mnogi koji su se nakalemili u klubu dobili svoje plaće i da bi se preživilo još 6 mjeseci ili 12 mjeseci. A ta dva momka, vratimo se nazad, prije godinu i po dvi dana, oni su igrom slučaja ušli u prvu momčad. To se slažu. U trenutku, ne planski, nego u trenutku kad je bilo nebrojeno suspendiranih i ozlijeđenih igrača i nisu mogli sastaviti zapisnik. I kad je zapriječeno da će Dupović vanka. Tako je. Znači, silom prilika su neplanski ušli u prvu momčad. I sad šta je? Oni su se potvrdili. Oni su skrenuli pozornost na sebe. Oni su bljesnuli. Ali klub nije stao iza njih. Klub nije rekao, ok, ti si taj, do sad to nismo vidjeli, igrom slučaja si pokazao da si taj, sad ćemo stati za tebe jer ti si biser i od tebe očekujemo, ne 5, 50 miliona, ali ćemo te 3 godine ćemo stati za tebe. To se nije dogodilo, nego idi momak na posudbu tamo, a ovdje paradiraju na tim pozicijama igrači i ne može se ustaliti nijedan. Da. Ma gledaj, ono što u prilog toj diskusiji, u prilog tom mišljenju, utekli su Brkljača u Dinamo, Kapulica... Ja dobro, 15-16 momaka od šovu zadnju godinu i pol dana. Je. Meni jedan trener, da ga ne citira, bi ima neugodnosti, za ovoga Ivkovića Matu koji je otišao u Romu, kaže, to bi mora biti po svemu Novi Jasanović. A jako otiša. Teško će biti išta, gledaj sad ću te reći. I to je predstavljeno kao veliki poslovni uspjeh Hajduka jer je Hajduk dobija navodno 500.000. A sad pogledaj jednu stvar. Da tog momka takvog, nisam ga gledao pa ti ne mogu reći više o njemu ili nekakve garancije davati. Niko ti ne može da garancije na to. Ali da takvog momka staviš sa 17-17,5 godina u prvu momčad i staneš iza njega 2 sezone, ti samo na njemu imaš 10 do 20 miliona. U trenutku kad on ima 20 godina. I to je put, pa zato i jesu ispred nas toliko puno i financijski, i organizacijski, i planski. Prema tome, to je put kojem se treba vratiti, iskoristiti ovu priliku, jer ide reorganizacija natjecanja Champion Lige. Pa si Hajduk ima jedinstvenu priliku. Da kvalitetno se sjedne za stol sad, da se vidi, ajmo, ako volimo taj Hajduk, ajmo stvarno napraviti plan koji je dugoročan. Pusti ove kako su nazvali onu prezentaciju Hajdukove budućnosti osvajanja trofeja. Molim te, baci to u smeće, zapali to, Jakobušiću, ako ovo gledaš, Bog ti dao, reci, falija sam, baci to, okreni se reorganizaciji onog što dolazi u nogometu, to će biti natjecanje koje ti garantira 8 utakmica ili ne znam koliko. U natjecanju Lige prvaka u trostruči će se prihodi i oni koji krenu unutar tog natjecanja nikad više iz njega izaći neće. Jer će toliko odskočiti financijski i biti ispred drugih. Prema tome, trebaju sve usmjeriti planove prema tome. A je li Jakobušić kao predsjednik to... Ma nemoj me pita si me već puno puta za njega i... Nemam ti šta novo reći. Evo nas na kraju. Posvetili smo cijelu razgovor uglavnom o Hajduku i tome. Ja sam ti da mi pričaš o Indiji, da mi kažeš o Indiji kako je tamo. Ovi dana se utvrdilo... A neću ti doći opet. Utvrdilo se, ma čekaj. Nemoj me više zva, molim te. Čovječe, Boži. Ma čekaj, ti sam razgovarati o reprezentaciji, o svjetskom prvenstvu, o tome... Kako smo se dokazali o tome kako se reprezentacija vodi. Kako se vodi danas Hrvatski nogometni savez, recimo Hajduk još uvijek ima primjedbe. Stano Hajduk ima primjedbe, to nisu primjedbe realne, nego su primjedbe izazvane tvrdnjama navijača koji su slijepi, razumiješ ti mene. Ne vide šta je HNS uradio i koji su zaokreti iz HNS-a bili prema Hajduku. To oni ne priznaju, jel?
Tako da je vrijeme uteklo, razumiš. Htio sam te pitat o karijeri u Engleskoj. To je isto jedna stvar. Sad, nedavno je objavljeno koji su igrači zasijali u Europi, pa si stavljen ti među tih pet igrača koji su napravili karijeru. Kako te to i dan danas, poslije 15 godina, koliko, od 95. do 99. si bija tamo, znači 15 godina i dan danas... 25 skoro. 25 skoro, razumiš? Pa kako to da si tako tamo dobro igra i bija šef i vodija momčad, ono što si rekao, bija kapetan, trener, igrač, silina, to je... Ja sam tamo bija, ti si mene počastija, to moram kazati. A to je sam zaslužija, ti si tija svjedoka da vidi ja tamo kako tebi se klanjaju, razumiš ti mene. I to je bila senzacija, slika od 20 metara visine, koliko je tribina, razumiš ti mene. Papa nema takvu sliku kao što imaš ti tamo. Kažu zasluženo. Da, zasluženo je. Dobro, Igore, opet ćeš doći ti meni da razgovaram. Mislim, ne znam. Čekaj da ti rečem, ovo su prijateljski razgovori, ovo su, ja mislim, zanimljive. Jesu, ali oni nisu, Rejiću, oni nisu... Produktivni. Produktivni, na način kako bi trebali biti, zato... Otvaraš neke dileme, otvaraš neke... Ukazuješ ljudima, pokazuješ šta treba i kako treba. Koliko puta smo mi imali tih razgovora i svega, koliko puta sam spomenija i Gradsko vijeće grada Splita i njihovu odgovornost i nekvalitetne i kriminalne poteze koji su se dogodili unutar našeg kluba, koje još moguće ispraviti neke stvari, zaustaviti ono što jeste otimanje klubskih dionica i njihov prelazak u ruke jedne udruge građana koja ima sama sebi svrhu, ničemu drugom, da budemo iskreni. Prema tome, nepotizam vlada dole, neiskrenost, subjektivnost. Kogod kaže nešto drugačije o Hajduku, toga proglašavaju neprijatelj, treba se osjećati ugroženo u gradu ili ne znam što. To je gadljivo, prijatelj. To je gadljivo. Zato ti ja govorim, mi smo pričali bezbroj puta i sve i šta je svrha. Šta je svrh? Dobro, idući put nećemo. Više ti ljudi govore... Idući put nećemo o Hajduku, nego ćemo o reprezentaciji... Nego ja ti kažem, sad u buduće uopće nećemo pričati o Hajduku. Ako ti odlučim doći, onda ćeš morat biti spreman na to da Hajduka nećemo spominjati, jer mislim da nema razloga. Slažem, nisam mislija danas. Nisam mislija, međutim... A odveja si temu odmah tamo, jer si mislija da ja neću pričati. Odvelo nas je. Dobro, hvala ti. Hvala te. Zdravi i veseli bili, Igor Štimac, uvijek otvoren, čist, argumentiran, vidjeli ste i sami, pravi čovjek koji nije baš i na pravom mjestu u ovom trenutku.